Domovinski pokret uputio je DORH-u prijedlog da se pokrene tužba radi utvrđenja ništetnosti ugovora koji je sklopljen među dioničarima Hrvatske i MOL-a. U DP-u smatraju da je to davno trebalo biti pokrenuto kako bi se zaštitila hrvatska imovina u INI. Ovdje nema ni jedan pravni argument koji može reći da to ne može se tako raditi. To se pokrene postupak, a poslije se u toj građanskoj parnici vlasnici se mogu dogovoriti i prekinuti parnicu, ali izbijati sebi, sam sebi argument da ne pokrenete građansku parnicu za povrat imovine je, neću možda, da li ću upotrijebiti tešku riječ, ali na neki način veleizdajnički čin. Postavlja se i pitanje zašto državno odvjetništvo ne radi svoj posao ako su sve presude na našoj strani. I šef Vrhovnog suda Radovan Dobronić ima ista tumačenja kao vodstvo DP-a na ovu temu. Mi smo završili sve pravne instance. Imali smo prvi dio koji je bio na Županijskom sudu. Utvrđeno je da je kaznenim djelom taj ugovor napravljen. Mito je bilo u tom dijelu, između Hernadija i Sanadera. Nakon toga ta optužnica je potvrđena na Vrhovnom sudu. Zadnja instanca koja nije de facto ukidala pravomoćnost te odluke, ali je bila zadnja instanca u Republici Hrvatskoj, je potvrda Ustavnog suda da je to bilo kazneno djelo. Nakon kad se utvrdi kazneno djelo u nekom postupku, mora se pokrenuti građanska parnica kojom će se vratiti imovina koja je protuzakonito stečena. No zašto onda DORH ne reagira ako su sve pravne instance rekle da je bilo mita, da je bilo kriminala? Zašto onda DORH ne štiti interese Hrvatske? Vi na neki način prozivate DORH da ne radi svoj posao. Pa mi prozivamo DORH da ne radi svoj posao, da, zato što DORH je taj koji treba štititi imovinu Republike Hrvatske. Znači, u ovom slučaju to može DORH, a može neko od vlasnika. Kad kažemo neko od vlasnika, što znači neko od vlasnika? Ako je imovina Republike Hrvatske, vlada Republike Hrvatske je ta koja treba štititi imovinu Republike Hrvatske. Znači, ovim dijelom mi trenutno pozivamo DORH da to radi. Mi ćemo vrlo brzo poslati još jednom to. Nakon toga ćemo mi napisati tužbu, ako nemaju dovoljno resursa pravnih, da što bi bilo nonsens, ali evo, mi ćemo si dati trud da napišemo mi tužbu, a nakon toga to je kazneno djelo nečinjenja. Iz DP-a su se obrušili i na predsjednika vlade Andreja Plenkovića. On je taj koji treba braniti imovinu Republike Hrvatske. On kao nositelj izvršne vlasti je taj koji u tom sporu treba obraniti imovinu Republike Hrvatske. On kao vlasnik također bi mogao podnijeti građansku parnicu u tom dijelu.